nadzorova, kako to da ste se odlučili baš u dobro? Evo još jednom sretna vam svima i bolja 2015. Nazorova zato što djeca su naša budućnost. I ova djeca koja su ovdje zaslužuju svu našu pažnju i htjela bih da između ostalog i postupak posvajanja djece konačno postane brži i lakši, da se olakša roditeljima koji žele imati djecu da ih imaju. A držim da evo time treba poslati poruku brige o djeci u svim institucijama, u svim dobima i vezano i uz školstvo, naravno, promjena obrazovanja od predškolske dobi preko školske dobi do visokog školovanja. I poruka kad je riječ o demografiji, Hrvatska, nažalost, stari, odlazi nam svake godine iz Hrvatske oko, kaže evo ove godine, blizu 20.000 ljudi, od toga jako puno mladih, školovanih ljudi, da ćemo moramo učiniti sve što možemo kako bismo te ljude zadržali ovdje u Hrvatskoj, kako bismo im osigurali egzistenciju, našli poslove, ali i omogućili uvjete da mogu podizati svoje djecu, svoje obitelji. Hvala. Hvala lijepo. Hvala vama. Hvala.